Ponekad se dogodi da zaigramo neku video igru koja nas udre ravno u emocije. To su one igre koje imaju likove s kojima se povežemo i tragične priče zbog kojih nam se srca slamaju. U ovom videu ćemo baciti pogled na neke od mojih osobnih kandidata za najtužnije igre ikad. Pa ajmo lagano započeti, valjda neće biti previše plakanja. Prva igra koju ću spomenuti kao jednu od najtužnijih je Red Dead Redemption 2. Znam da je ovo očit odabir, ali mislim da ova igra itekako zaslužuje svoje mjesto ovdje. Iako je i originalni Red Dead Redemption imao svoje tragične momente, dvojka nam je pokazala emotivno putovanje jedne kaubojske bande. Glavni lik Arthur je fenomenalno napisan i igrač se stvarno može povezati s njim. Kroz igru saznamo za njegove želje, snove, stvari za kojima žali, ideje za koje se želi boriti, a i pomaže što je ovaj tip apsolutna komedija kad se opije. Ono što čini Artura posebno tragičnim je to što ostaje odan čak i kad sam vidi da bi bilo bolje da ode svojim putem. Dutch Vanderlind je vođa bande u ovoj igri i Artur na njega gleda kao oca. Međutim, njihov odnos prolazi kroz promjene i tužno je vidjeti kako Artur pokušava pomoći svojim bližnjima unatoč svemu što se dogodi. Ovdje je radnja smještena u vrijeme kad počinje vladati red i kad društvo postaje modernije. Tragična posljedica toga je što više nema mjesta za ljude koji žive na odmetnički način kao naši likovi. Na početku ove igre je glavna banda praktički kao obitelj, ali mijenjaju se okolnosti i možemo vidjeti kako to ostavlja utjecaja na likove. Red Dead Redemption 2 je u duši jako tužna igra koja nam priča o tome kako dolazak novih vremena može stvoriti neprilike za neke ljude. Priča nam o tome kako se ljudi mogu promijeniti i zbog svojih sebičnih, tvrdoglavih želja povući one oko sebe na dno. Ukratko, mislim da će se dosta ljudi koji su odigrali ovu igru složiti sa mnom kad kažem da je ovo bilo jedno emotivno iskustvo. Iduća igra na redu je The Last of Us, točnije prvi The Last of Us koji mislim da ima odličnu priču s kojom se lako može empatizirati. Znači, prvih pola sata ove igre bi moglo rasplakati dosta ljudi, tako da već znamo koliko se tuge može naći ovdje. Glavni likovi su Joel i Ellie koji moraju preživjeti u postapokaliptičnom svijetu punom zombija. Naravno, zombije ovdje imaju gljive po sebi što ih čini negdje 30% strašnijima. The Last of Us ima radnju i cilj koji igrač pokušava postići, ali fokus se najviše stavlja na Joel i Ellie. Oni se više počnu ličiti na oca i kćer, a njihova emotivna povezanost postane jedna od svjetlijih točaka u jednom mračnom svijetu. Ovo je igra koja toliko želi da upoznate glavne likove da imate momente u kojima možete dati Ellie 5 ili slušati njenu fascinaciju vrtnim patuljcima. I svi ti trenuci su jako bitni jer na kraju vjerujemo u odnos između ovih likova i stalo nam je do njih, čak i u najbrutalnijim okolnostima. Jer da, Joel i Ellie prođu kroz neke tužne stvari koje itekako testiraju njihov odnos. Pojedini momenti su me šokirali koliko su tragični, a pojedini su me ostavili da ostatak dana hodam okolo i razmišljam o pitanjima koja se postavljaju. E da, završni dio ove igre udara jako, samo ću to reći. Kod The Last of Usa definitivno možemo naći impaktnu priču koja nam daje fascinantne poglede na humanost. I došlo je vrijeme da popričamo o jednoj igri koja je po meni podcijenjena s obzirom koliko je kvalitetna, a to je Shadow of the Colossus. U slučaju da ne znate, ovo je akcijska avantura u kojoj igramo kao momak koji pokušava oživjeti jednu djevojku. Jedini način da to napravi je tako da pronađe i ubije ogromna stvorenja koja se nazivaju Kolosusi. Ova igra inače ima jako minimalistički stil, vrlo malo vam se pojasni direktno, što na neki čudan način samo pojačava osjećaj tuge koji je prisutan dok igrate. Nije vam skroz ni pojašnjen odnos koji naš glavni lik ima s djevojkom koju pokušava oživjeti. Samo znate kako je spreman učiniti lude stvari kako bi ju vratio natrag. Pod lude stvari naravno mislim ubiti ogromna čudovišta koja bi ga mogla zgaziti kao mrava. Shadow of the Colossus je jedna od onih igara koja fantastično dočarava suptilnu vrstu usamljenosti. Nećete ovdje naletjeti na puno prijateljskih lica, jedan od rijetkih saveznika kojeg ćete imati je vaš konj. Ono što čini situaciju još tužnijom je činjenica da ovo ubijanje Kolosusa nije baš, ajmo reći, najmoralnija stvar na svijetu. Više puta tijekom igranja sam sebi rekao, okej, kralju, nisam siguran da smo mi tipični heroj ove igre. Da, naš glavni lik pokušava oživjeti osobu koju voli, ali kako igrate ćete vidjeti koje posljedice njegovi postupci imaju za opće dobro. Shadow of the Colossus je tragičan jer nam pokazuje kako ljubav može zaslijepiti nekog i tako ga poslati na mračan put. Još jedna igra koju moram spomenuti je prva sezona The Walking Dead igre. Znam, opet priča sa zombijima koja se fokusira na odnos sličan onome između oca i kćeri, ali jednostavno sam morao ovu igru uključiti jer je toliko ljudi uspjela rasplakati. Naravno, ja nisam među njima jer mi je srce sagrađeno od čelika i pričvršćeno jeftinim ljepilom. Uglavnom u The Walking Deadu se nalazimo u ulozi Lea, tipa koji tijekom zombi apokalipse pronađe djevojčicu zvanu Clementine i mora se brinuti za
za nju. Kroz vašu avanturu upoznate i druge likove, a svaki od njih ima svoju interesantnu priču. Ono što razlikuje ovu igru od ostalih je to što možete donositi odluke u ime glavnog lika. Neke od njih mogu ostaviti veće posljedice na radnju, ali čak i manje odluke vam dopuštaju da vi gradite odnos s ostalim likovima i krojite vlastitu priču. Za mene to značilo da sam imao puno veću emocionalnu povezanost za sve stvari koje se događaju u The Walking Deadu. Pogodilo bi me kad bi se nešto užasno dogodilo sporednim likovima, jer sam ja taj koji se sa svojim odabirima sprijateljio s njima. A još uvijek se sjećam koji bi me stres uhvatio kad bih trebao odlučiti tko će od likova preživjeti. Ali da, duša ove igre je svakako u odnosu između Lea i Clementine. Ovdje govorimo o djevojčici koja nije ni svjesna brutalnosti ovog svijeta. Jednostavno je bačena u čisti kaos i bude vam žao što se netko toliko mlad mora suočiti sa svim što se događa. Mislim da se dosta ljudi na kraju ove igre osjeća kao da su odgovorni za Clementine, kao da su stvarno preuzeli ulogu nekog tko je mora odgajati i zaštititi. Tome pridonosi i to što možete birati što reći u razgovorima i ponekad utjecati na to što će ona napraviti. Naravno, postoji jedan trenutak u The Walking Deadu koji nam je svima razbio srca. Ne želim ništa spoilat, ali vi koji ste igrali znate o čemu pričam. To će mi sigurno ostati u pamćenju kao jedan od najtužnijih segmenata u bilo kojoj igri. Međutim, ima tu još brdo tužnih igara s kojima nisam uspio otići u detalje, pa hajmo mi i njih spomenuti. Heavy Rain je igra koja se istakla po svom filmskom pristupu i prezentirala nam je priču koja je znala šokirati svojom brutalnošću. Iako se mora priznat da smo tu vidjeli neke komične trenutke. Jason! Jason! Firewatch je igra koja postavlja fenomenalan osjećaj samoće i dopušta vam da na fascinantan način upoznate likove. A i sama radnja u tom naslovu ima pojedine zaplete koji se igraju s vašim osjećajima. Čak i Souls igre imaju jako depresivne i tužne priče. Inače, to nije serijal koji je baš najveseliji, a može se tu naći još tragičnijih stvari ako odlučite malo više istražiti svijet. Brothers, A Tale of Two Sons nam prezentira srceparajući odnos između dva brata koji odlaze na avanturu. I tu vam je Soma, horor igra koja bi vas mogla iznenaditi koliko udara u emocije. Ima i dosta questova u The Witcher igrama koji su idealni za rasplakati se. Max Payne serijal ima tragičnog glavnog lika koji želi osvetu za sve što mu se dogodilo, a u Mass Effect trilogiji možete naći brdo emotivnih trenutaka. Jednostavno ne stignem popričati o svim igrama koliko bih htio, a i na kraju je sve ovo samo moje mišljenje. Ali sad je na vama red, koje su igre po vama imale najtužnije priče, koje igre su vas ostavile na rubu suza? Pišite sve to u komentarima. Ljudi, hvala vam puno na gledanju, udarite po lajku, pretplatite se na kanal za još ovakvog sadržaja i vidimo se idući put.